Dakle, treba promijeniti političare. Kako možemo biti sigurni ukoliko dođe do promjene, prema svim anketama izgleda da će doći do promjene vlasti, kako možemo biti sigurni da će se te promjene zaista ostvariti, koje su očito nužne cjelokupnoj državi, da će se nešto promijeniti? Dakle. Dolazimo do one dvije riječice znati kako. Znači, ovdje je zapravo što ste rekli, kod nas postoji razlika između dva pojma. Jedna je smjena vlasti, a druga je promjena vlasti. Ovo što se sad događa između dva najveća bloka, što će možda biti vjerovatno, da će doći do smjene. Zapravo i jedan blok, ovi sad vladajući i drugi koji želi da nastavi vladati, de facto se vrte u okviru istog modela. Samo u tom modelu rade male prepravke. Kako je to model? Što to znači? Pa model gospodarenja. Znači model gospodarenja gdje je redoslijed ekonomskih politika i drugih politika potpuno obrnut u odnosu na tipični gospodarski model. Primjerice, kod nas je na prvom mjestu monetarna politika, kao da mi svi živimo radi monetarne politike, radi bankarstva, sve te krave zaštićene. Drugo je fiskalna politika, svi sad govore proračun, deficit i tako dalje, a zapravo i jedna i druga politika moraju biti rezultat ili služiti onoj realnoj gospodarskoj politici. Jer rješenje svih problema u Hrvatskoj, i ekonomski, socijalni i vanjsko-politički, se nalazi u povećanju domaće proizvodnje, odnosno kreiranju radnih mjesta. I sad oko toga se svi slažemo. Međutim, način kako se to ostvaruje se razlikuje. Ovdje se očekuje, ako se smanje porezi, ako se smanji državna uporaba, ako se smanji nešto drugo, da će se početi povećavati radna mjesta, što je iluzija. Radna mjesta se povećavaju, broj radnih mjesta ili domaća proizvodnja se povećava isključivo industrijskom politikom ili strukturnom politikom o kojoj mi svi pričamo, ali zapravo niko ne definira. Znači, prvo mjesto je realno gospodarstvo na koje se utječe industrijskom politikom.